Evo, dobar dan svima. Sazvali smo ovu konferenciju za medije kako bismo izvijestili javnost o završetku procesa prebrojavanja potpisa za dvije naše referendumske inicijative. Neki će zbog ruske agresije na Ukrajinu reći da ovo nije aktualna tema. Ova tema je samo do prije mjesec dana bila najdominantnija tema u hrvatskoj javnosti, tema koja se ticala epidemije, znači mjera, epidemioloških mjera. Pratili smo svaki dan broj zaraženi i ova tema je dominirala u hrvatskim medijima. Ona sa ovim ratom nije nestala, jer je moguće da se ponovno na jesen vrati, a osim toga ovaj rast cijena koji mi imamo trenutačno u Republici Hrvatskoj i u gotovo cijelom svijetu nije prouzročen samo ruskom agresijom na Ukrajinu. I prije toga smo mi imali rast cijena energenata, ali općenito rast cijena hrane. A to se događalo jer smo imali zatvaranja, jer smo imali tiskanje novca i u SAD-u i u Europskoj uniji i svi mi još uvijek osjećamo i ekonomske posljedice, ali i psihološke posljedice onoga što se događalo protekle dvije godine. Zato je ovaj referendum itekako još uvijek aktualan, a posebno, kažem, ako uzmem u obzir da nas u perspektivi možda čekaju slične ili iste odluke i mjere. Evo, želim stoga izvijestiti javnost da je referendumska inicijativa ustavotvorna, koja je bila namjera izmijeniti hrvatski ustav i u članak 17 ubaciti riječ epidemija ili pandemija i tako spriječiti da o našim pravima i slobodama odlučuje dvoje ili troje ljudi, kako je do sad bio slučaj, nego želi osigurati da o našim pravima i slobodama može odlučivati jedino široki konsenzus unutar Hrvatskog sabora, dakle dvotrećinska većina. Dakle, Ministarstvo uprave je utvrdilo da za tu inicijativu imamo 370.310 pravovaljanih potpisa, što je sasvim dovoljno za raspisivanje referenduma. Oni kažu da su u sustav unijeli 394.447 potpisa, iako smo ih mi predali puno više. A druga referendumska inicijativa Dosta je stožerokracije, dakle tu su oni u sustav unijeli 397.635 potpisa, a po njima pravovaljanih ima 372.635. Dakle, i tu ima dovoljno potpisa za raspisivanje referenduma. Koliko je ovo važan trenutak pokazuje činjenica da je ovo samo drugi put od hrvatske samostalnosti, kako su se zapravo inicijativom građana, evo, uz našu potporu, skupili potpisi za raspisivanje referenduma, i to za dva referenduma. Dakle, vladajućima je trebala gotovo dva mjeseca da prebroje potpise, dvostruko više nego našim volonterima, koje su prozivali zbog sporosti. Više o važnosti samog referenduma reći će kolega Raspudić, a ako bude kasnije pitanja vezano uz temu i van teme, tu smo na raspolaganju.